Ali uspješan i siguran transport mladenke sa dugom vječanicom do crkve ipak je za sada prevelik izazov. Karibu, dobrodošli, djeluju ljubivi mještani uz tradicionalni ples svog plemena Banande. Nakon završetka nastave, većina djece uzima svoje motike i odmah odlazi na rad u polje. A kako je tek oduševljenje kad im u razred uđe Frailija, koji već u svojim planovima ima izgradnju nove škole za ove vesele stanovnike Negengera. Posebno emotivan pozdrav Frailiji uputila je starija temperamentna mještanka Kimbulua.